35. Na aerodromu. I lufthavnen. Htio, htjela bih rezervirati let za Atenu. Jeg vil gerne bestille en tur til Aten. Da li je to izravan let? Er det en direkte flyvning? Molim mjesto do prozora za nepušače. In windowed, ikke Htio, htjela bih potvrditi svoju rezervaciju. Jeg vil gerne bekræfte min reservation. Htio htjela bih stornirati svoju rezervaciju. Jeg ja vil gerne aflyse min reservation. Htio, htjela bih promijeniti svoju rezervaciju. Jeg ja gerne min reservation. Kada polječe sljedeći zrakoplov za Rim? Hvornår det Rom? Jesu li slobodna još dva mjesta? Er der stadig to ledige pladser? Ne, imamo još samo jedno slobodno mjesto. Nej, vi har kun en ledig plads tilbage. Kada sliječemo? Hvornår lander vi? Kada smo tamo? Hvornår er vi da? Kada vozi avtobus u centr grada, da, da li je to vaš kofer? Er Dali je to vaša tašna? Er Dali je to vaša prtljaga. Er det din bagage? Koliko prtljage mogu ponijeti? Po majt bagage mu ja 20 kila. 20 kilo? Što? Samo 20 kila. Hvad? Kun 20 kilo?